Izložba Blago-Franjevačkih samostana u Bosni i Hercegovini, koja je 1988. godine bila postavljena u Sarajevu, izazvala je ogromnu pažnju jugoslovenske javnosti. Bilo je to prvo javno predstavljanje franjevačke kulturno-povijesne baštine u svoj njezinoj širini i višestoljetnoj slojevitosti. Želeći da ova izložba, osim svoje osnovne namjene, da nam prikaže i pokaže po prvi put do sada dio bogatog kulturno-istorijskog blaga koji se nalazi u posjedu naših franjevačkih samostana, pored ostalog pobudi još veću pažnju i pojača naš interes za zaštitu, čuvanje, proučavanje i prezentaciju našeg bogatog kulturno-istorijskog i umjetničkog blaga, i želeći da izrazim iskrenu zahvalnost svima koji su na koji način doprinijeli realizaciji ove vrijedne postavke, dozvolite mi da izložbu Blago-Franjevačkih samostana Bosne i Hercegovine proglasim otvorenom. Na sarajevsku izložbu javnost je odmah spontano odgovorila svojom zahvalnošću. Prostorima izložbe svakodnevno su tekle rijeke posjetilaca, ljudi svih uzrasta, zanimanja, sklonosti, ateisti i vjernici svih vjera, svi s jednakim zanimanjem i divljenjem. Na isti način izložbu su pratila i komentirala sva sredstva javnog saopćavanja, kao izuzetan kulturni događaj. Svi ti dojmovi i ta pažnja bez sumnje su najbolja i na najljepši način uručena svjedodžba o univerzalnom, općeljudskom smislu i značenju plodova franjevačke skrbi kroz vijekove.
Slikarstvo i skulptura u rasponu od 15. stoljeća do moderne jugoslavenske umjetnosti svjedoči naglašenu i kontinuiranu sklonost Franjevaca prema likovnim manifestacijama stvaralačkog duha. Umjetnine od metala, kaleži, pokaznice, križevi, kadionice, relikvijari, svijećnjaci, okovi misala, zdjele, navikule, snažno evociraju starodrevne majstorske tradicije fojničkih, kreševskih i drugih zlatara umjetnika. Izvanredno umjetnički obrađeni primjerci misnog ruha, misnice, plaštovi, dalmatike, stole, manipuli i drugi predmeti koji također pripadaju različitim vremenima i stilskim epohama. Kameni spomenici iz franjevačkih arheoloških zbirki koji dokumentiraju 2000 godina bosanske povijesti. Među njima je i humačka ploča iz 10. 11. stoljeća, najstariji naš ćirilički epigraf. Arhivska građa neprocjenjiv je dokumentarno-povijesni izvor kako za sveukupnu djelatnost franjevačke zajednice, tako i za opću historiju Bosne i Hercegovine. Knjige franjevačkih samostana najvrijedniji su spomenici duha i kulture. One s jedne strane govore o visokim znanstveno-obrazovnim potrebama i u vrijeme kada je u Bosni bila rijetka osnovna pismenost, a s druge strane pružaju uvid u samoniklu franjevačku književnu i izdavačku djelatnost, od prve tiskane knjige Fra Matije Divkovića 1611. godine na našem jeziku. Tvrdokorna, nepopustljiva borba Franjevaca za očuvanje vjere i umnažanje znakova povijesti i kulture trajala je stoljećima, iz dana u dan. Brojni drevni bosanski samostani netragom su nestajali u čestim ratnim pohodima i požarima, osobito u dugom razdoblju u kojem se turska vlast na Balkanskom poluotoku i u Srednjoj Europi dizala i padala, utvrđujući granice na Savi i Dinari i prelazeći ih sve do Beča. Sile osipanja i propasti, kvara i štete, razaranja i raznošenja u tim teškim vremenima bile su bezmjerne. Ono što je snaga vjere i volje otela tim silama, zato je dvostruko vrijedno, od vlastite vrijednosti i od smisla stoljetne borbe i te ljubavi kojom ovi predmeti zrače kao aureolom. Može li se zamisliti što su sve franjevački samostani imali u svojim knjižnicama i riznicama prije katastrofa? Ili odakle i kamo sve vode tragovi njihovih umjetnina i dragocijenosti? I uopće, što za Bosnu znači franjevačko povijesno pamćenje? Na svoj duboko proosjećani, melankolični način, ovako je to izrazio Ivo Andrić, veliki pisac i poznavalac franjevačke Bosne. Žao mi je kad pomislim da izumire svakim danom naša stara, čudna Bosna, a nema nikog da zabilježi i sačuva mrku ljepotu nekadašnjeg života. A žao mi je kad pomislim da sa svakom starom ženom umre jedan stih i sa svakim fratrom biva zakopana jedna historija. Pokušat ćemo u ovom filmu barem ukratko oživjeti 700-godišnju historiju Franjevaca u Bosni i osvijetliti smisao njihovih zasluga. Zasnivajući svoje bratstvo na početku davnoga 13. stoljeća, Franjo iz Asiza imao je pred očima bitnu potrebu čovjeka i svijeta za življenjem u ljubavi i miru, u izvornom nasljedovanju Krista
i radosne vijesti. Pravilo i život manje braće jest ovo: opsluživati sveto evanđelje Gospodina našeg Isusa Krista, živeći u posluhu, bez vlasništva i u čistoći. Tako je i živio, u odricanju, ali i u posvemašnjoj radosti i ljubavi prema stvorenom svijetu, mistično nadahnut Kristom, a cijelim bićem uronjen u povijest i realni svijet. Ovako je tu Franjinu cjelovitost izrazio veliki književnik Antun Gustav Matoš. Sveti Franjo razgovaraše s pticama, suncem i drvećem. Taj siromašak, govoreći i pjevajući kao trubadur višnjega Boga, u svemu vidi ljubav. Kristovu ljubav proširuje od ljudi na životinje, na bilje, na cijelu prirodu. Zato su Franjina ideja osnivanja zajednice i lik franjevačkog redovnika nešto sasvim novo u povijesti kršćanstva. Ukratko, prihvatiti svijet kakav jest, ući u njega i siromašan, čist, poslušan, služiti mu u njegovoj spoznatoj ili nespoznatoj potrebi za Bogom. Osobito među ljudima i grupama koje su na bilo koji način isključene, odbačene ili zaboravljene na rubovima povijesti i društva. Biti među gubavcima svakog društva i suosjećati s njima. U tom smislu je Franjevački red u svom početku bio jedan novi pokret obnove kršćanstva i svijeta, u kojem će čovjek čovjeku biti doista brat, što doslovno i znači fratar. I takav je htio ostati u cijeloj svojoj kasnijoj povijesti, po čemu se naziva jednostavno red manje braće, ordo fratrum minorum. Bosna je uvijek bila na okrajcima svjetova, zapadu istok, a istoku zapad, njihova spona, ali i surovo razbojište. O nju su se otimali gospodari, u njoj i nad njom se smjenjivale civilizacije, vjere, režimi. Nastajale i nestajale ljudske zajednice i ustanove. U takvoj Bosni, kao predodređenoj za franjevačko poslanje, od srednjega vijeka do danas, ravnih 700 godina, neprekidno postoji i djeluje bosanska zajednica Franjevačkog reda. U povijesnim i organizacionim mijenama, od prvog dolaska preko osnivanja bosanske vikarije, potom provincije Bosne Srebrene, bosanska Franjevačka zajednica svojim je plodnim vjersko-crkvenim i kulturnim djelovanjem prožela i obuhvatila čitav slavenski jug. Lik bosanskog fratra urastao je istodobno u narodnu povijest i u povijest Franjevačkog reda, obogaćujući je posebnim crtama i obilježjima. Evo kako opet lucidni Matoš vidi ulogu fratra u narodnoj povijesti. Nema naroda čija bi povijest i sudbina bila tako usko skopčana ma s kojom institucijom kao što je povijest hrvatskog naroda kroz više stoljeća s Franjevačkim redom. Slavonija, Dalmacija, a osobito Bosna i Hercegovina, to su zemlje o čijoj prošlosti od 4 do 5 stoljeća nije moguće ni stranice napisati, a da se ne susretneš s Franjevcima kao glavnim čimbenicima i nosiocima prvih uloga. Narodni ti pastiri ne bijahu mirnjačine i licemjerni bogomolci odbijeni od svog plemena, već junaci i narodnjaci. Junaci, pjesnici, učenjaci, rodoljubi. Gotovo bez iznimke domaći sinovi, Franjevci se osobito nakon turskoga osvajanja Bosne suživljavaju sa svojim pukom po osnovnom načelu djelovanja, u narodu za narod.
Duboku uzajamnost te veze odlično su izrazili narodni familijarni nazivi za fratre: ujak, striko. I u najtežim vremenima franjevački su samostani žarišta vjerskog i kulturnog rada i mjesta gdje se ljubomorno čuvaju svjedočanstva povijesti, kulture i umjetnosti. Središnji bosanski samostani: Svetoga Ive u Kraljevoj Sutjesci, Svetoga Duha u Fojnici, Svete Katarine u Kreševu, gotovo da su postala mitska mjesta tih tradicija. Njima uz bok stoje i ostali samostani današnje provincije Bosne Srebrene: Sarajevo, Visoko, Rama Šćit, Jajce, Tolisa, Livno, Plehan, Petrićevac, Guča Gora, te posve novi koji su nedavno oživjeli: Tuzla i Dubrave. Izvan bosanske teritorije Franjevci Bosne Srebrene žive i djeluju u Beogradu i u Đakovici. Više od 4 stoljeća Franjevci su za svoj osiromašeni i degradirani puk u Turskoj Bosni sve: misnici i likari, savjetnici i zaštitnici, učitelji, kulturni radnici i politički predstavnici u duhu drevnih načela i preporuka svojega reda. Sva braća neka rade kakav pošten posao. Koji to ne znaju, neka nauče. Ne samo sebi živjeti, nego i drugima koristiti. Zato se može reći da bez fratara katoličko-hrvatski svijet u dugim stoljećima svoje starije povijesti ne bi imao drugih, viših oblika života do svakodnevnog biološkog vegetiranja. Prvi dolasci Franjevaca u Bosnu zabilježeni su davno, još u Franjinu stoljeću. Krajem tog stoljeća, 1291. godine, njihova prisutnost ovdje postaje stalna. Bilo je to na poziv srpskog eks-kralja Stefana Dragutina, tada upravitelja ugarskih vojvodstava Mačve i sjeveroistočne Bosne, koji se žali papi Nikoli IV. Na vjersku zapuštenost i krivovjerje u Bosni. Historija je htjela da Franjevci u Bosni u kasnijim vijekovima nadžive i nadrastu taj svoj prvobitni zadatak, pretvorivši ga u sveobuhvatnu vjersku i civilizacijsku djelatnost. Na vjetrometnom prostoru Bosne i cijele jugoistočne Europe, koji je uvijek bio na dodiru i sudaru različitih svjetova, začela se i oblikovala karakteristična franjevačka ideja i praksa dijaloga, kao jedinoga ljudski prihvatljivog sredstva za premošćivanje različitosti od čovjeka do čovjeka, od zajednice do zajednice. Veliki datum u povijesti bosanskoga franjevaštva je osnivanje bosanske vikarije 1340. godine. Bio je to plod dogovora bosanskog bana Stjepana II. Kotromanića i poglavara franjevačkog reda Gerarda Odonisa. 550 godina nakon Gerardova boravka na Banovu dvoru, ovaj pečat generala franjevačkog reda pronađen je u Kraljevoj Sutjesci prilikom popravka samostana 1890. godine. Je li baš Gerardov, kako hoće predaja, jer u tom ogromnom međuvremenu nijedan general reda nije zalazio u ove krajeve, možda nikada nećemo saznati. Sad, kako bilo, ovaj predmet simbolizira stoljeća međusobno opečaćene vezanosti Bosne i Franjevaca. U Milama kod Visokoga, današnji Arnautovići, ban Stjepan II. Je Franjevcima nakon 1340. godine sagradio prvi samostan i crkvu Svetoga Nikole. Ona je urasla i u povijest bosanskih vladara. Ovdje je Stjepanova grobnica,
Ovdje se je Tvrtko I krunio za kralja, ovdje je i sahranjen. Nažalost, ovi ostaci ostataka jedino su što se može pokazati. U 14. i početkom 15. stoljeća, pod upravom snažnih ličnosti vikara fra Peregrina Saksonca i fra Bartula iz Alverne, vikarija se širi na ogromni prostor od Karpata i Crnoga mora do Apulije u južnoj Italiji. Grade se mnoge gotičke crkve i samostani. Sve je življi kolorit bosanskih srednjovjekovnih gradova, trgovci iz zanatlije, dubrovački trgovački kolonisti i poslanici s evropskih dvorova, saski rudari. Toj živosti Franjevci daju svoj vjersko-crkveni i civilizacijski prilog. Svi ti oblici života i kulture naglo propadaju krajem 15. stoljeća. U Turskoj oluji 1463. godine potonula je srednjovjekovna bosanska civilizacija i poput Atlantide preselila se u legendu. Zalupljena su vrata evropskoj civilizaciji i kršćanskoj duhovnosti, u čijem krugu se Bosna razvijala pola milenija, podarivši mu i neke svoje kulturne posebnosti. Rijetki su i zato dragocjeni materijalni tragovi koji iz dubina te propasti izranjaju do obala našega vremena. Toranj Franjevačke crkve Svete Marije u Jajcu, koji narod zove po Svetome Luki, jedini je zvonik u Bosni iz tih vremena. Ime je dobio po moćima Svetoga Luke, koje su ovdje svečano pohranjene koju godinu prije bosanske katastrofe. Koliko se je zbilo svečanih i tužnih događaja Bosanskog kraljevstva u njegovu vidokrugu, podno Hrvojeva i Kraljevskoga grada. Današnje ruševine crkve samo daju naslutiti njezin prvobitni oblik. Civilizacijske mijene mijenjale su i njezino lice. Dugo je kasnije služila kao džamija, dok je veliki požar nije uništio 1832. godine. Ruševine tornja i crkve stoje danas nad Jajcem kao spomenik i svjedok tog dalekog vremena. Ovim se stepenicama silazi u podzemnu kapelu Hrvoja Vukčića Hrvatinića, sasvim blizu crkve Svete Marije. Izdubljeno u živome kamenu, ovo gotičko rukodjelo bilo je u svoje doba pravi poduhvat znanja i truda, po zamisli jedinstveno u Europi. Kako dalekom i potonulom vremenu pripada, na svoj način govori i posve neprikladno ime kojim se u narodu zove – katakombe. Crkvica Svetoga Ive u Podmilačju jedina je od srednjovjekovnih gotičkih crkava bila u službi kroz cijelu tursku epohu. Iako skromna, po tome je ona veličanstven historijski izuzetak. Štetnom i neshvatljivom odlukom 1910. godine uklopljena je i utopljena u novu veliku crkvu. Tako je ovo legendarno mjesto bosanske pobožnosti ostalo bez jedinstvenog spomenika drevne tradicije.
Objekti i predmeti srednjovjekovne kulture i umjetnosti, već i po svojoj rijetkosti, neprocjenjiv su dio franjevačke baštine. Oko lepote uvek je mrak ljudske sudbine ili sjaj ljudske krvi, kaže na jednom mjestu Ivo Andrić, govoreći o umjetnosti. Dok se oko stapa sa savršenom ljepotom ovih drevnih liturgijskih predmeta, misao se otima na prizore žrtvi podnesenih za njihovo očuvanje. Tih prizora puni su stari fratarski ljetopisi. Ovako opisuje stanje s kraja 17. stoljeća sutješki ljetopisac. Nalazio se samostan u tako tužnom stanju da su redovnici dali u zalog ne samo sveto posuđe i crkveni namještaj, nego su prodali i profani namještaj samostana i sve što je išta vrijedilo. Došlo je dotle da su morali izvaditi i sve brave na samostanu kojima su se vrata zaključavala i prodati ih za potrebe. Osim čuvanja materijalnih tragova srednjovjekovne kulture, Franjevci su u Bosni od davnina odnjegovali i naročitu vrstu duhovnosti i pučke pobožnosti. Olakšaj im patnje, molimo te. Ublaži tjeskobu njihovu, molimo te. I danas uživa mnoga mjesta te pobožnosti. Gospina svetišta, Sveti Ivo, Sveti Anto, Sveti Ilija, zaštitnik Bosne. Pravu vrijednost te duhovnosti valja gledati u njezinoj širini. Pučki i ljudski jednostavna, ona je otvorena za ljude svih vjera i potreba. Kao da je Bosna sa svim svojim različitostima, podijeljenostima i suprotnostima bila pravo mjesto da se u običnom životu oblikuje temeljni ideal svetoga Franje. Ljubav prema svim stvorenjima. Da bi se stekla živa slika o prirodi franjevačkog odnosa prema iskušenjima života i povijesti, valja načas oživjeti jedan davni događaj od prije 5 stoljeća. U to vrijeme vodi nas legenda o ovom plaštu iz Fojničkog samostana. U katastrofičnim svibanjskim danima 1463. godine pred turskom silom za tili tren raspadale su se u Bosni institucije vlasti, oburvavali neosvojivi gradovi, predavali čvrsti kastelani, a putovima prema sjeveru i zapadu u panici bježali imućnici spašavajući blago i glavu. Silvije, Eneja, Piccolomini, Papa Pio II, uzalud saziva vladare i vitezove kršćanske Europe, oni su zabavljeni svojim poslovima. Mehmedova sila je nemjerljiva, pred nju nema ko da izađe. Sve što je u Bosni bilo od vremenite vrijednosti, raspalo se. Pred sultana, svjetskoga osvajača, izlazi samo fratar. Ne da se odupire, to nije njegov posao, nego da potraži rješenje za život, svoje zajednice, svojega naroda, svoje vjere. U tom nastupu bosanskoga kustoda triumfalni sultan nalazi zdrav račun za sebe, jer mu je najmanje potrebna pusta zemlja. Rezultat? Carska povelja, ahdnama,
i ovaj raskošni turski plašt kojim je sultan u tom svečanom času ogrnuo Fra Anđela Zvizdovića. Neka nitko ne smeta i ne uznemiruje spomenute ni njihove crkve. Neka mirno stanuju u mom carstvu. A oni koji su izbjegli, nek budu slobodni i sigurni. Neka se povrate i neka se bez straha u zemljama mog carstva nastane u svojim manastirima. Ni moje visoko veličanstvo, ni moji veziri, ni moji službenici, ni moji podanici, niti itko od stanovnika moga carstva neka ih ne vrijeđa i ne uznemiruje. Neka nitko ne napada, niti vrijeđa i ugrožava, ni njih, ni njihov život, ni njihov imetak, ni njihove crkve. Ahdnama će, bez obzira na mnoga kršenja njezinih svečanih obećanja, stoljećima biti pravna osnova egzistencije fratrima i vjernicima. A Fra Anđelov izlazak pred Mehmeda II. Blistavi je trenutak franjevačke povijesti u Bosni, u kojem se je tako dalekosežno utjelovilo jednostavno geslo iz njihova pravila. Secundum loca et tempora, djelovati prema prilikama mjesta i vremena. Turski osvajački planovi nakon zauzeća Bosne jedno vrijeme prividno miruju. Ugarska uspostavlja Jajačku i Srebreničku banovinu. Granica svjetova, kršćanske Europe i Islama prolazi decenijama ispod zidina Jajca. Franjevačka bosanska vikarija je prostorno i upravno u tešku položaju, na području nasmrt sukobljenih neprijatelja. Postepeno se njezini slobodni dijelovi osamostaljuju, te se ona 1514. godine dijeli na dvije vikarije, Bosnu Hrvatsku i Bosnu Srebrenu. 3 godine potom, 1517. Papa Leon X rješava dugotrajni spor unutar Franjevačkoga bratstva. Dijeli red na konventualski i opservantski, koji njeguje strože opsluženje Franjevačkog pravila. Tada sve opservantske vikarije postaju provincije, među njima i Bosna Srebrena. U vrijeme diobe na bosanski i hrvatski dio, sjedište bosanske vikarije bilo je u Srebrenici, gdje su bili crkva Svete Marije i jedan od najstarijih bosanskih samostana. Potome je i nastalo ime Bosna Srebrena ili Srebrenička u starijim izvorima, a u latinskoj verziji Bosna Argentina. Sulejman Veličanstveni od 1520. godine započinje novi niz ogromnih turskih osvajanja, u kojima će turska granica biti pomaknuta duboko u Europu, gotovo do pod zidine Beča. Čitav Balkanski poluotok i jugoistočna Europa su pod Turcima. Jedini legalni predstavnici katoličke crkve i vjere u svim tim zemljama su bosanski fratri, zaštićeni Ahdnamom Mehmeda II. Bezprimjernom upornošću, samoprijegorom i vlastitom inicijativom, oni uspijevaju pastorizirati sve dijelove toga velikoga prostranstva. Tako se i provincija Bosna Srebrena širi i učvršćuje na golemom prostoru od Bugarske, Transilvanije i Južne Ugarske do Jadranskoga mora. To su one prilike mjesta i vremena u kojima bosanski fratar od turskih i od crkvenih vlasti dobiva neke praktične povlastice po kojima će postati civilizacijski i redovnički unikum. Pojava fratra u civilnom odijelu, na konju, s brkovima i oružjem za pojasom, mogla je zbunjivati uske i skučene duhove, ali je u zadanim prilikama značila vanjski uvjet egzistencije i vjersko-crkvenoga djelovanja. U takvim prilikama nastaje poznata izreka kuda Turčin s ćordom, tuda fratar s torbom, koja jednostavnom, a snažnom slikom izražava bit i konstantu povijesnoga i evanđeoskoga djelovanja bosanskoga franjevaštva.
Bosanski fratar, dakle, djeluje unutar određenoga povijesnoga i političkoga sistema, ali se ne vezuje uz nj ni uz institucije njegove vlasti. To je okvir u kojem se on prilagođava onoliko koliko je potrebno da bi pronašao i razvijao svoj način djelovanja, vezujući se isključivo uz čovjeka i narod. Iz dubine te vezanosti ponikli su i izvanredni rezultati duhovno-intelektualnog stvaralaštva. Propovjedničko-katehetski spisateljski rad Fra Matije Divkovića prvorazredan je duhovni odgovor na potrebe puka i franjevaca. Njegove knjige preštampavane su i stoljeće i po nakon Piščeve smrti i preselile su se u kolektivno pučko pamćenje. Nimalo slučajno, jer je Divković, motiviran potrebama stvarnoga života, upravo genijalno spojio tri elementa: duhovno-teološku namjenu, pripovjedačku nadarenost i živi pučki jezik. Težaci težeći srebrnu rudu u jednoj jami, tako težeći jama se spruhna i pade svrhu njih, to jest težakov, i svekolike pobi, samo jedan od sve družine osta u jednomu nuglu živ, ali nikako ne može izići. Ovo čuvši, njegova žena iscinjaše da istinit umro i tako svaki dan činjaše za svoga gospodina rijeti misu. I davaše za njegovu dušu svaki dan po jedan somun kruha i po bukaru vina i po jednu svječicu. Videći ovo, đavao poče nenavidjeti. Cjelovitost Divkovićeve vjersko-kulturne zamisli ogleda se i u izboru pisma, tradicionalne bosanske ćirilice. Da bi to sproveo u djelo, morao je ići u Veneciju, ondje sam lijevati slova bosančice i tiskati svoje knjige. Tako je ovaj bogoljubni bogoslovac iz Jelašak, kako sam se potpisuje, početkom 17. stoljeća, 200 godina prije Vuka Karadžića i Ljudevita Gaja, nagovijestio smjer epohalne reforme jezika i pisma. Iz Fra Matijina vrela potekla je bogata književno-znanstvena djelatnost, te se svi kasniji franjevački pisci izrijekom nazivaju njegovim sljedbenicima. U stoljećima političke i civilizacijske razmrvljenosti hrvatskoga narodnog bića, ovaj rad bosanskih fratara bio je jedinim sredstvom njegova povezivanja na ogromnom prostoru od panonskih ravnica do dubrovačkih zidina. Velike slikarske kompozicije Stjepana Dragojlovića s kraja 16. i početka 17. stoljeća rijedak su primjer domaćega slikarstva. Skučene životne i kulturne prilike nisu omogućavale razvoj likovne umjetnosti, glazbe, arhitekture. Jezik i pismo bili su skoro jedino sredstvo očitovanja duha i dara. Utoliko su vrednija ova platna koja pokazuju ruku zreloga majstora venecijanske slikarske škole. Divkovićev suvremenik Dragojlović svoje slike potpisuje bosančicom, te kao i Divković pravi zanimljiv civilizacijski spoj domaćih i zapadnoevropskih tradicija. U 18. stoljeću radio je drugi domaći slikar, Fra Mijo Čujić. Za razliku od Dragojlovića, on nije imao prilike steći majstorsku naobrazbu. Bio je amater samouk, ali je to znao nadomjestiti izvornom snagom dara i izraza.